osposobljeni za sve uvjete. Jasno nam je da nemamo protuzračnu obranu u onom punom smislu riječi koja može djelovati u svim uvjetima. Znači li to da da ova akcija preleti iznad Zagreba i drugih hrvatskih gradova neće biti samo simbolično jednokratno, nego da može se pretvoriti i u nešto stalnije, nešto na što Hrvatska može računati? Dakle, Hrvatska ima svoje ratno zrakoplovstvo, imamo niz zrakoplova koji su funkcionalni, koji u ovom trenutku da se nešto zbiva mogu biti u zraku za svega nekoliko minuta. Djelovati naši zrakoplovi, nažalost, nisu onakve generacije i kvalitete kako će biti više namjenski borbeni avioni tipa Rafale, RF-3, koji će biti u posjedu i u funkciji Hrvatskog ratnog zrakoplovstva za nešto manje od 2 godine i tada ćemo imati puno veće sposobnosti. Dakle, tu nema dileme, važno je razumjeti da mi trenutno raspolažemo sa tehnologijom od prije 40 godina, a da ćemo za koju godinu praktički imati najmoderniju tehnologiju kako smo imali prilike vidjeti koju koristi francusko ratno zrakoplovstvo i koje može djelovati u svim uvjetima sa različitim sposobnostima. To je u konačnici bio i cilj nabave i jačanja hrvatskog ratnog zrakoplovstva. U međuvremenu, dakle uz naše sposobnosti, uz jačanje protuzračne obrane, uz bolje prenošenje informacija između sustava za motrenje i navođenje koje postoje na razini NATO saveznica, uz dogovore o vježbama pa i partnerstvu koje imamo sa zemljama članicama NATO-a, dakle Hrvatska nije granična država, da smo mi geografski kojim slučajem država koja fizički graniči sa Ukrajinom, mi bi u ovom trenutku bili dio operacije Plemeniti štit i svakoga dana bi iznad hrvatskog neba u toj varijanti bili ovi isti zrakoplovi koji ste imali prilike vidjeti ovih dana u zraku. Prema tome, mi ćemo, intenzivirajući tu komunikaciju, jačajući naše vlastite sposobnosti, bolju razmjenu informacija i vježbe sa partnerima, stalno pojačavati i osiguravati zaštitu koja nam je potrebna u ovakvim izvanrednim okolnostima. Znači